Četvrti Zagreb 21 powered by Heineken 0.0, popularni zagrebački proljetni polumaraton, do sada u najbrojnijem izdanju. Drago nam je da smo ove godine ugostili prvenstvo Hrvatske i zahvaljujem se Hrvatskom atletskom savezu na ukazanom povjerenju. Mogu reći da je ovo godišnje prvenstvo Hrvatske do sada i najbrojnije, a vjerujem da će biti i najjače. Na startu očekujemo oko 2000 trkača, što na polumaratonu, što na utrci štafeta, što na utrci na 5 km. Posebnost utrke je još prva zagrebačka vatrogasna utrka. Dakle, na 5 km trče naši vatrogasci, više od 100 njih, a osim službenog prvenstva Hrvatske polumaratona, bit će također i prvenstvo Hrvatske za pripadnike Ministarstva unutarnjih poslova. Zahvaljujem bi se svim sponzorima na velikoj podršci, gradu Zagrebu, policiji, vatrogascima, posebno na Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici koja nam već evo četvrtu godinu izlazi u susret i ustupa na prostor. Svim trkačima želim odlične rezultate, evo vrijeme nas služi, prekrasan dan, sunčano i uživajte svi. Vjerujemo svima na najbolje rezultate i svako dobro svima. Evo kao djelatnici NSK sudjelujemo u ovoj manifestaciji. Pa dolazimo iz Slavonskog Broda, iz trkačkog kluba Bratstva Slavonski Brod. Trčimo polumaraton. Predstavljamo HPB Sport, sportsko društvo. Došli smo se dobro zabaviti, jel' tako? Da. Očekujemo probiti svoje granice. Iz Irske, ravno iz Irske. Dotrčao sam, jeste. Dotrčao sam. Tamo ovoga ima već mnogo ovoga Hrvata, prijatelja koji su mi rekli da ima jedna krasna utrka u Zagrebu, pa sam odlučio da dođem da je uveličam. Pa mislim da će biti realno jako dobro, jako lijepo vrijeme, ima puno ljudi, tako da čekam, bit će super. Budući da je pojedinačno i ekipno prvenstvo Hrvatske, imamo solidnu ekipu, pa očekujem solidan ekipni plasman. Očekujemo dobru zabavu, očekujemo druženje. I rezultat nam nije toliko bitan koliko druženje i zabava, to je to. Pa evo, mi danas nastupamo pod judo team Fuji, to je ekipa roditelja i trenera u štafetnoj utrci za judo klub osoba s invaliditetom Fuji iz Velike Gorice. Trčim polumaraton, dolazim iz Zadra, iz triatlon kluba TNT. I eto, prvi put na proljetnom zagrebačkom. Telling my friend, let's go to make a better result because the weather is perfect, so I'm very happy. Bilo je super, pobjedila sam, ali vrijeme baš i nije najbolje, vjetrovito je, tako da sam dosta istrpljena. Pa vrijeme je super, ono nije hladno, taman temperatura,
Išli smo u grupi cijeli tempo i ja sam ubrzo zadnjih 3 km. I to je to. Naravno, bio je moj prijatelj i po tipu trčala sam za njega, osjećanje na njega. Marko Balač, Laslo. Što se tiče utrke, utrka je predivna stvarno. Jedno je ovaj vjetar malo ubio. Činilo mi se kao da u kojem god smjeru svijeta trčimo, puše u prsa. Mali Pašići! Danas je zapravo utrka bila u idealnim uvjetima i ono, sve je bilo fenomenalno. Ono, vjetar, koliko ti odmaže, toliko ti pomaže. Super. Super, samo malo previše je bilo vjetar. Super, ovo mi je bil prvi polumaraton i uopće ne vjerujem da sam ja to uspjela istrčati, ali eto, zadovoljna sam. Najlični rekord. Bitni rekord, 2.15, prezadovoljni smo, super. Hvala vam, Zagrebe, puno. Vjetar je duvao, ali zadovoljni smo. I bili smo jedini takmičari iz Crne Gore. It was windy, but sometimes it helped because it was behind me. Yeah. But it was a nice day and a nice course.